U predvečere života bit ćeš pitan o ljubavi. Kazao je Sveti Ivan od Križa kojem su ljubav, molitva, zajedništvo, pokora i služenje bili žarišta njegova života i djelovanja. Upravo na tim temeljima sagrađena je zajednica na kamenu u Splitu, koja nosi njegovo ime. Iako se u samom početku nisu tako zvali, niti su znali kuda će ih Bog usmjeriti, njihovo duhovno putovanje u zajedništvu započelo je prije 30 godina. Na poticaj gospođe Anite Strujić i tadašnjeg župnika, oca Jure Zečevića, početkom 1990. godine počela se okupljati grupa mladih na molitvu. Kao mladi svećenik držao sam sasvim prirodnim da jedna župa ima i jednu svoju, da tako kažemo, duhovnu i molitvenu potporu, oslonac. I budući da sam imao zainteresirane suradnike, laike, tada u to vrijeme, odlučili smo dakle osnovati tu molitvenu zajednicu. Jedna od prvih inicijativa koju smo u župi pokrenuli, a zahvaljujući evo tom jednom sluhu i dobroti naših karmeličana koji su zaista osluškivali naše potrebe, nas mladih, bila je misa za mlade. A početkom Domovinskog rata, točnije 90. godine, u siječnju, na blagdan Svetog Pavla, u našoj župi na kamenu, uz podršku ponovno našeg dragog župnika oca Jure Zečevića, započeli su susreti biblijske molitvene skupine za mlade i tako se ostvario evo, san i moj i supruga da zajedno radimo s mladima u našoj župi, da im pomognemo u duhovnom sazrijevanju i osobnom iskustvu vjere. U početku samome malo smo razmišljali i raspravljali u kojem pravcu djelovati, na koji način prakticirati i duhovnost i molitvu. Ali smo već na početku zaključili da mi ne trebamo ići u jedan strogo determinirani molitveni pravac, nego da budemo jednostavno molitvena zajednica župe Kamen. 3 mjeseca nakon formiranja ja sam se priključio toj zajednici i to na izričito nagovaranje oca Jure, koji je više puta dolazio meni i bratu. I eto, prvi dolazak i još sam uvijek tu. Uz misna slavlja i biblijske te molitvene susrete, zajednica organizira i sudjeluje na bdjenjima, gostuje u drugim župama, kroz razdoblje Domovinskog rata predvodi krunicu za domovinu, animira i pomaže duhovne obnove i seminare profesora Tomislava Ivančića, kao i seminare pater Toljanića, pater Tardifa, oca Betankura, pater Daniela Anža, pater Kevina i sestre Brić u organizaciji fra Josipa Marcelića i Don Božidara Medvida. Kroz pjesmu i molitvu polako se izgrađivalo međusobno zajedništvo i zajedništvo s Gospodinom. Naša euharistijska slavlja bile su nam zaista radost. Bila su to isto tako i euharistijska klanjanja gdje smo se družili, molili, zajedno rasli. I evo, ja mogu samo zahvaliti Bogu što sam smjela na neki način biti dio njihovih života, što sam smjela s njima dijeliti to predivno iskustvo susreta sa živim Bogom. Mislim da je to bilo jedno veliko bogatstvo koje čovjek onda drži i kroz dane i kroz život, kroz godine, kroz sve što prolazi, da ste imao oslonac, da ste imao s kime razgovarati i da ste imao eto ono što ljudi danas najviše traže, taj neki mir i odnos prema Bogu. 1993. godine na župu dolazi novi župnik, otac Anđelko Jozić, koji je svesrdno nastavio podržavati rad zajednice i pružao joj duhovnu i svaku drugu potporu. Svakog četvrtka imali smo zajedničku molitvu. Osim te zajedničke molitve, zajednica je na poseban način sudjelovala kod svete mise svojim sudjelovanjem kod čitanja, a isto tako i kod vođenja pjevanja. Svake godine smo imali i u proljeće i u jesen zajedničku duhovnu obnovu. Nakon godina rasta u dječjem zboru sestre Terezite, otac Anđelko Jozić pozvao me da se pridružim velikoj molitvenoj zajednici. Posebno sam ponosna na naše sviranje, na svetim misama, gdje smo imali mandolinski sastav, gitare, klavijature i gdje smo našom pjesmom oplemenjivali i uveličavali naše nedjeljne mise koje su tada bile u 11.30.
Posebno su nam sjećanje ostale naše duhovne obnove, masna luka, živo gošće, gdje smo kroz molitve, cjelonoćna klanjanja i druženja upoznavali Boga i njegovu ljubav. Meni je u sjećanju najviše ostala naša duhovna obnova i živogošća, gdje je moje srce po prvi put doživjelo blizinu Božiju. I danas sa sigurnošću mogu reći da je to bilo moje iskustvo krštenja u Duhu Svetom. Ja sam Božje dijete. Bog me voli, ja to znam. Od svih njegovih... 1995. godine mladi iz zajednice pokreću župni list Kapljica radosti. Iste se godine na poticaje nekih članova u župi za djecu formiraju likovna, dramska i ministrantska grupa te grupa svirača, pjevača i čitača. Evo ovo što sam želio iznijeti, dakle, jest znak koliko je zajednica bila povezana i koliko je zajednica istinski, mogu reći otvoreno i slobodno, bila duša župne zajednice na kamenu. Isto tako što god je bilo potrebno u organizaciji proslave Svetoga Mihovila, oni su bili, dakle, na čelu, oni koji su bili od pomoći meni kao župniku. 1999. godine dotadašnji voditelji zajednice Anita i Josip Strujić odlaze živjeti u drugu župu, kao i župnik otac Anđelko Jozić. Za novog župnika dolazi otac Branko Zebić, a rad nastavlja drugi bračni par, Anita i Petar Jurčević. Zatekao sam zajednicu koja je bila aktivna. Oni su nastojali ne samo biti u molitvi, nego i u apostolatu, djelovanju među drugim župljanima, vjernicima. Ono što se dalje događalo i rađalo iz tog malog sjemena na kamenu zaista je preraslo sva moja očekivanja. Zajednica je iznjedrila mnogo lijepih i skladnih brakova, mnogo lijepih obitelji sa puno djece koji su i dalje aktivni u župi, u raznim udrugama, aktivnostima koje su korisne za cijelo društvo u kojem živimo. Posebno je važno bilo da se u župi sve više poklanjalo pozornosti euharistijskom klanjanju. Dakle, Isusu u Euharistiji. Imali smo klanjanje jedan put mjesečno 24 sata, s četvrtka na prvi petak. Poslije se to ustalilo da ide svaki četvrtak na prvi petak u tjednu, 24 sata, zahvaljujući mnogim članovima zajednice i gospodinu Mirku Miloloža, koji je posebno zauzet bio oko toga da bude svaki tjedan i koji uglavnom i danas, nakon puno godina, pokriva dobar dio noći. U dogovoru sa župnikom Anita i Petar Jurčević poseban naglasak stavljaju na mlade, koje kroz pjesmu i poduku dodatno pripremaju za sakrament krizme. Ta mlada zajednica, koja je dobila naziv Gospe Karmelske, odlazi na duhovne obnove, imaju molitvene susrete te pjesmom predvode misna slavlja. Iz nje je izrasla i ženska klapa Kamen, a potom se oformio i Vis Mihovil, koji se prvi put predstavlja 2005. godine na Papa Festu. Razdoblje kad sam ja bila aktivna u radu molitvene zajednice je bilo razdoblje moje srednje škole. Dakle, svi znamo da su to vrlo osjetljive godine, godine traženja, godine nesigurnosti, godine ozbiljnijega promišljanja o budućnosti i meni je tada molitvena zajednica bila presudna za moje osobno formiranje. Nemoj me pusti da besilno razdoblje intenzivnih druženja, prijateljstava, duhovnih obnova, putovanja, svetih misa i svega toga isprepletenog zaista s Božjim blagoslovom i prisutnošću Duha Svetoga. Zajedno smo molili, išli na izlete, slavili rođendane, a često smo se sastajali u našem stanu dok su nam djeca bila mala i tu bi zajedno pjevali, molili, pravili pice, kolače i razgovarali o svemu. Oni su odlični, oni su veliko blago, ali imaju taj jedan mladenački polet i zanos, jedan bunt, gdje oni ne žele ono što im se servira, nego hoće ono što oni žele.
I to treba prepoznati i to im ponuditi. Koliko god smo mi njima davali i evo, to iskustvo vjere i svjedočanstvo života, toliko su oni davali nama. Oni su nas učili, tirali su nas da idemo naprijed, da i mi rastemo dalje. Provocirali su određena pitanja na koje ne znamo odgovor. Pa je to onda trebalo istraživati. To je jedan zajednički rast. Tako da smo tu otkrili zapravo koliko je kršćanstvo veliko. Koliko je Isusova poruka snažna, koliko je ona velika i koliko je istinita. A to je da je blaženije davati nego primati. Dan danas sam nekako ponukana tim iskustvom, aktivna u svojoj župnoj zajednici ovdje u Bristu, gdje živim sa svojom obitelji, gdje sam udana i dalje aktivno djelujem u radu svoje župne zajednice, sviram u crkvi, vodim dječji zbor. A mogu reći vjerojatno da ne bih na taj način živjela svoj današnji vjerski život da nisam temelje imala upravo u toj molitvenoj zajednici na kamenu. Ubrzo se rađa i nova zajednica mladih Svetog Benedikta, koja uz već uobičajene susrete i obnove ide i u ljetni kamp za mlade na Modrave. Sastaju se do 2009. kada zajedno odlaze na tabor i po povratku započinju novi hod rasta u vjeri pod imenom Zajednica Svete Terezije Avilske. Veoma aktivna je bila i zajednica Svetog Jeronima, koja je okupljala mnoge mlade marginalizirane u društvu poput ovisnika, bivših ovisnika i onih koji su izgubljeni u raznim porocima, tražili smisao života. Važno je napomenuti da su sve zajednice bile otvorene za sve koji su se htjeli priključiti, bez obzira kojoj zajednici ili župi pripadaju. Moj prvi susret sa zajednicom je bio 2005. godine, kada sam Anitu i par cura koje su te godine bile na Modravama, na susretu mladih, sreo u crkvenom dvorištu i jednostavno pitao informaciju u vezi zajednice mladih i zbora Mihovir. To su bili moji prvi početci i tad je praktički meni nešto u srcu stvari zareagiralo da moram se priključiti tome. Naravno, nakon nekog određenog vremena, kako smo htjeli raditi na izgradnji zajednice, na susretima za mlade, svi smo imali na neki način potrebu pozvati svoje školske kolege ili prijatelje iz susjedstva i tako je polako zajednica nakon nekog određenog vremena rasla i skupljala šta veći broj mladih župljana. Zaštiti me, majko, svojom ljubavlju povedi me, milosti puna, svome sinu predaj me. Meni osobno nekako taj period mi je jako značio što sam bila u zajednici i što sam imala priliku u tako jednoj ranoj dobi i mladosti. U biti po meni kad sad se okrećem, to je najbolji moment da jedna mlada osoba spozna Boga i da uđe u koliko može u dubinu vjere i između ostalog da osjeti da je Bog živ, da te Bog voli i da te prihvaća tako kakav jesi. Zato što si na jednoj raskrsnici života i pred svim događajima koji te čekaju opet ćeš i svim onim što ti se dogodi i što ti društvo donosi opet ćeš to gledati kroz jednu prizmu vjere. Meni je zajednica stvarno bila i više od zajednice, bila mi je obitelj. Sve ono što sam primila i naučila u zajednici i vidjela od Petra i Anite i od ostalih ljudi koji su prolazili kroz držali na duhovne obnove i tako pokušavam primijeniti na svoj život. Upravo je to vrijeme udarilo nekakve duhovne temelje koji ostaju za kasnije, znači za sve izazove koje život nosi. Kad smo svi otišli, raselili se, sve to nekako ostalo. I baš to razdoblje naše prve zajednice je jedno od najljepših i najvažnijih razdoblja, između ostalog, upravo zahvaljujući zajednici. Ovo što se ovdje doživio, nisam uspio što nigdje doživiti. To zajedništvo, prijateljstvo, veličanstveno. U sjeni se tvojoj skrivam, Bože moj, iza leđa tvojih sam sigurno. To je uistinu bio jedan divan period gdje je zajednica cvjetala. Ne samo jedna zajednica, nego su nastajale druge zajednice gdje smo pokušali svake godine sačuvati jednu zdravu jezgru od krizmanika. I to smo uspijevali. Bilo je u jedno vrijeme 4-5 zajednica koje su djelovale.
ti mladi su uistinu se mijenjali, doživljavali smo ih, rekao bih, jednom drugom svjetlu, odnosno oni su dobili jednu zrelost. I samo jedna duhovna obnova, jedan vikend je značio jako puno za njih, za njihovo odrastanje u vjeri. Onda su oni preuzimali više odgovornosti u zajednici, ne samo ovoj molitvenoj zajednici, nego u župnoj zajednici, što je jako važno, jer smo uvijek naglašavali važnost župne zajednice. Najviše se sjećam braće i sestara koje sam upoznao u zajednici. Sjećam se isto tako kateheza koje smo prolazili. To je bila jedna radost, slavljenje Gospodina, jedno veselje i duhovna ushićenost koja je uvijek bila popraćena sa pjesmama u slavu Gospodinu. Zaista sjećam se svih tih trenutaka kao nešto, jedno prekrasno duhovno iskustvo. Molitvom i osluškivanjem potreba vremena u kojem živimo, zajednica je polako sazrijevala i stvoren je prostor za jasnim definiranjem i uređenijom strukturom rada. Zajednica Svete Terezije Avilske tako postaje dio koordinacije katoličke karizmatske obnove u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Zajednica na Kamenu je jedan od pokreta nove evangelizacije na koji je posebno papa Ivan Pavao II. Silno poticao svijet, i to sa temeljnim ciljem da vjernik dođe do osobnog iskustva Boga. I to je zapravo ono što zajednice nude. I to je ono što se događa posebno u karizmatskoj obnovi, što se naziva krštenje u Duhu Svetom. Potrebna je suradnja, potrebno je zajedništvo, potrebna je sinergija. I to prvenstveno između svećenika, možda župnika, najčešće župnika i laika. 2011. godine, nakon mjeseci molitve, dogovora i preispitivanja, Petar Jurčević i Lordan Ljubenkov odlaze kod Splitsko-Makarskog nadbiskupa monsignora Marina Barišića s ciljem da ujedine mnogobrojne molitvene zajednice u jednu koordinaciju zajednica. Tako je u listopadu 2011. godine u Karmelu Svetog Ilije na Zidinama održana inicijativa za osnivanje koordinacije molitvenih zajednica obnove u Duhu Svetome Splitsko-Makarske nadbiskupije. Ova zajednica Svetog Ivana od Križa, obnove u duhu nove evangelizacije, evo, ona je u sebi jedno tijelo, a opet je na svoj način u odnosu prema svojoj crkvi, ali ovdje konkretno crkva je župna zajednica na Kamenu Svetog Mihovila, ona je jedan organ tog tijela, te župne zajednice crkve. I pridonose, što je vrlo važno, nisu jedan ud izdvojen iz svoje zajednice, iz tog zajedništva, nego su, evo to trebam pohvaliti, uklopljeni, povezani, zapravo na svoj način animiraju, evo, duša su svoje župne zajednice. Ovo treba zahvaliti prije svega Duhu Svetom, bez daljnjega. Ali i evo našim vjernicama, Kristovim vjernicima, laicima, koji su na svoj način otkrili svoj poziv, poslanje u svijetu i pokušali živjeti riječ Božju, živjeti radost i bogatstvo Euharistije. Jasno, inicijativa je Duha Svetoga, ali evo tu su bili svakako i duhovnici, oci naši karmeličani, koji su na jedan mudar način znali sve to voditi. Na svoj način želim i zahvaliti, jer ovo svjedočenje u svojoj zajednici na svoj način zahvaća šire i naš grad, pa bi mogao tu reći, evo, i neki su vrlo aktivni i na razini naše veće zajednice Splitsko-Makarske nadbiskupije. U ljeto 2014. godine ujedinile su se zajednice Sveti Jeronim i Sveta Terezija Avilska, a nova velika karizmatska zajednica započinje svoj rad pod novim imenom Sveti Ivan od Križa i kao takva djeluje do danas. Događalo se da smo tovarili ljudima teret koji nisu mogli nositi.
Na koji način? Na način da smo poticali ljude koji bi došli u zajednicu da se uključi u službu ovu, u službu onu, pa ti trebaš sad ovo, ti trebaš ono, ajde ovo, ajde ono. Pa je tu bilo mnoštvo tih različitih inicijativa, akcija. Naravno, sve sa dobrim ciljem i dobrom svrhom, međutim, bilo je krivo. Svakome treba dati slobodu izbora. Znači, netko može doći u zajednicu i ne sudjelovati u nijednoj službi, ali biti tu i primati. Međutim, kad pojedinac u zajednici primi iskustvo krštenja u Duhu Svetom, onda je to vatra koja ga goni, koja ga zapali i ono iskustvo koje mi imamo i koje želimo prenijeti na druge, pa čineći i pogreške na taj način, zapravo zapali i njega i onda on dođe i kaže, brate, reci šta treba napraviti. I tada je ta osoba spremna za učenje kako služiti. Mi smo u karizmatskoj obnovi napravili jednu formaciju za nove članove, na koji način sada kad je netko doživio taj žar ili, ja volim reći, poziv u pozivu, da to što je primio daje, sad treba ga naučiti kako. 2014. godine na župu Kamen dolazi novi i danas aktualni župnik i duhovnik zajednice, otac Anto Knežević. Iako nisam sam na neki način član te zajednice, ali sam uključen već samim tim snagom župničke službe i svakako sam podržavatelj toga. Vidim da zapravo sve ove bazične male skupine koje uvijek negdje proživljavaju nešto i imaju određene zastoje i krize, ali oni su doista budućnost. Kada pogledamo danas, s obzirom na temeljne vrijednosti koje su u nekom smislu ugrožene u krizi, one su uvijek zapravo bile u nekim previranjima, jer su baš zato jer su temeljne, ali recimo brak i obitelj, onda ovi članovi koje poznam, barem neke od njih, su zapravo i na toj razini osvjedočeni kao vjernici. Ja kao župnik svakako te stvari prvenstveno gledam. Redoviti susret zajednice je ponedjeljkom navečer u samostanu sestara Anđela na Kamenu. Svaku zadnju nedjelju u mjesecu zajednica organizira molitveni susret Dođi i vidi, koji se već treću godinu održava u Novom Karmeličanskom samostanu na Vidovcu, a ponedjeljkom nakon susreta Dođi i vidi, redovni je susret obogaćen gostovanjima mnogih svećenika i laika, koji obrađuju zanimljive životne teme. Članovi zajednice dodatno rade u malim zatvorenim grupama gdje obrađuju, razgovaraju i mole na teme iz knjige Heriberta Milena Novi susret s Bogom, te tako rastu u jačanju vlastite vjere, u karizmama i krepostima. Zajednica djeluje karitativno u župi, misijama te u radu s invalidima i osobama s posebnim potrebama. Svake godine zajednica sudjeluje u seminaru Nanovo se roditi od ozgor, koji se organizira za sve ljude koji žele upoznati rad karizmatske obnove ili postati dio zajedništva. Svi mi svjedoci smo današnjeg modernog svijeta koji svoj načinom i tempo života je ubrzan, kojem su pojedinci otuđeni jedni od drugih, u kojem su znači prazni zakinuti u duhovnom smislu. Da bi današnji čovjek prevladao sve te kušnje modernog vremena u kojima traga i luta za pitanjima, odgovorima, traga za ljubavlju, za nečim dubljim i većim, upravo zato su nam potrebne takve zajednice koje su poput svjetla, znači na kraju tunela, daju nam odgovore, daju nam ljubav, daju nam zajedništvo, daju nam znači zapravo rast u duhovnom smislu na svakom putu čovjeka. U zajednici shvatiš da ne možeš sam, da ima neko ko prati tvoj put, da ima neko ko već unaprijed zna kako stvari stoje, da ima nada, da ima vjera i da u zajednica jednostavno živi tu jednu autentičnost. Ja znam zašto je nastala zajednica, da bolje upoznaš Boga. Ja sam svoju rodicu dovela na zajednicu kako bi je ona vidjela šta se radi na zajednici. Rad s mladima na Kamenu nikad nije prestao. I danas je jedno od služenja zajednice upravo rad s mladima, koji su dijelom članovi velike zajednice dok se drugi sastaju petkom. Kad upoznaš braću i sestre koji na isti način slave Boga i vole ga i ljube na sličan ili isti način kao i ti, i ne znam, onda se život čini ljepši i imaš bar ako dijelić utiska kakav bi bio raj na zemlji, kad bi svi ljudi bili takvi. Nisam ni mogao slutiti da će me dovesti danas gdje jesam,
gdje evo sa svom braćom u slavničkoj službi donosim Krista prije svega sebi i drugima. I jednostavno sam presretan što sam dio ove zajednice. Zajednica jednako zajedništvo, jednako je boljem upoznavanju Isusa. Dolaskom u zajednicu, jednostavno život se je moj promijenio i braća i sestre zajedno sa našim voditeljima postali su jednostavno neizbrisiv detalj iz mog života koji mi sa svakim ponovnim susretom iznova donose Krista. Jednom godišnje na blagdan Božjeg milosrđa sudjeluje na susretu koordinacija zajednica Hrvatske i Bosne i Hercegovine u Međugorju. Ovi su susreti od velike važnosti za članove obnove. Prilika je to za osnaženje te nove smjernice i pravce djelovanja. Iz tih susreta proizašla su dva važna područja služenja. Evangelizacija srca Unbound Neil Lozana i zagovorna molitva Cyril Johna, člana Vijeća Karisa. Članovi zajednice sudjeluju u projektu Nacionalne službe zajedništva Zagovorna molitva za domovinu. Na poziv župnika u nekim župama poput Kamena, Spinuta, Omiša, Varoša, Jelse i Kaštel Sućurca organiziraju večeri molitve i svjedočanstva s krizmanicima, a isto tako u rujnu 2019. na poziv župnika Donante Delića te uz blagoslov nadbiskupa monsignora Marina Barišića predvode trodnevnicu u župi Srinjine uz podršku više svećenika. Kao zajednica od 2019. godine dio su i Katoličke karizmatske obnove Hrvatske koja je izabrala predstavnike u Nacionalnu službu zajedništva. Ova služba broji 7 članova koji koordiniraju, smjeravaju i potiču rad zajednica prema uputama Karisa, javnog crkvenog tijela za karizmatsku obnovu u Katoličkoj crkvi, osnovanog od dikasterija za laike, život i obitelj na poticaj Pape Franje. Od trenutka svog osnivanja do danas zajednica je doživjela puno promjena i izazova, ali se cilj nikada nije mijenjao. Svima svjedočiti Božju ljubav i blizinu, baš kao što su činili proteklih 30 godina. Najveća traženja, napasti i kušnje za mladog čovjeka su baš ti srednjoškolske dani. Iskustvo pokazuje, ako tada mladi čovjek pronađe Boga, više ga nikad neće izgubiti u svom životu. Ono što je sad meni bitno, to je da sam ja došla do iskustva Boga u svom životu. Da je On stalno tu sa mnom u mojoj dubini, da ja se ja mogu povući s Njim kad god hoću. U taj mir, u tišinu. I da više nisu bitne toliko riječi nego djela koja činimo. Došla sam do tog iskustva da mogu reći ljubi bližnjega svoga. Čini dobro, budi strpljiv, radost. Mi kršćani moramo biti prepoznati po toj radosti. Po miru koji nosimo. Tu su vjerna osvjedočenja i svjedočanstva ljudi, obraćenja, promjene života. Iza toga sve stoji. Ja osobno sam uvijek tu, kao što imamo i drugi skupina u župi, podržavam sve. Ovdje vidim upravo nešto dobroga i zdravoga. Želim najprije čestitati na takom dugom i ja bih rekao plodnom djelovanju, ne samo unutar svoje župne zajednice, nego i na nivou našeg grada i šire. Ma ne bih želio samo čestitati, to je malo, nego kao nadbiskup, evo, želio bih pohvaliti ovu zajednicu koja želi živjeti bogatstvo vjere. Molitvena zajednica je bila jedan motor dinamike ukupnog života u našoj župi i pokazala se kao veliki dar i velika milost kroz ovih 3 desetljeća njezinog djelovanja. Evo, neka dragi Bog podrži ovu inicijativu i dalje. Mogu reći na kraju da sam Bogu jako zahvalan na toj zajednici koja mi je bila od velike pomoći u 6 godina moga djelovanja, dakle u župi Kamen. Neka je dragi Bog blagoslovi i dalje vodi u onom smjeru na koji se ona opredijelila i na takav način evo želi i danas doprinositi crkvi i svojim životom svjedočiti za Boga.
neka Gospodin udjeli svoje dobrote i ljubavi da snagom duha ova zajednica i dalje živi, svjedoči za Isusa, da bude zajednica u crkvi i za crkvu. Evo, želio bih da ova godišnjica, koja na svoj način jedan jubilej, ali značajan, bude izraz zahvalnosti Bogu i još veća otvorenost Duhu Svetom, da bi mogli evo, biti ono što Gospodin od nas danas želi, a on je to već rekao u svoje vrijeme, evo, tko smo mi, u ovom vremenu i prostoru, da smo evo, svjetlo svijeta, da smo kvasac, da smo sol. Evo sol, ukus, začin ovome našem životu, koji na svoj način često puta može biti tegoban, težak, ali gdje je svjetlo Duha Svetoga i ova snaga iznutra, čak i križevi mogu biti itekako evo, proslava života i proslava našega Gospodina. U tom evo, duhu želim svima iskreno čestitati, zahvaliti i zaželjeti da budu još otvoreniji snazi Duha Svetoga i da bi mogli biti prepoznatljivi vjesnici Gospodinovi u ovom našem vremenu, koji ima svoje tame, svoje sjene, svoju kaotičnost, izgubljenost. Potrebno nam je svjetlo i potrebno su nam svjetionici. Dođite i vi i povedite nekoga. Nadam se doći, potpuna radost, ljepota. S tobom ću otkriti jedini smisao života. Potrebno je puno strpljenja i ustrajnosti da se stvori mozaika kamenčića u molitvi, ljubavi i zajedništvu. A kada puhnu vjetrovi i navale bujice, onda svi ti mozaici postaju čvrsti kameni most koji nosi svakoga u potrebu. Dao Bog da i u narednim godinama molitvena zajednica Sveti Ivan od Križa bude gradina i oganj Duha Svetoga za čitav grad Split i Splitsko-makarsku nadbiskupiju. Kažem ti svijete.